Boraveći u Novom Vinodolskom, župan Komadina razgledao je i novu marinu, čije je otvorenje najavljeno za lipanj. Izgrađena je prema najvišim standardima luka nautičkog turizma. Raspolaže sa 204 veza te popratnim sadržajima. Nudi 3 apartmana za goste, vanjske i interne. Nudi kafe, bar i restoran i 10 poslovnih prostora koji su većinom već u najmu. Trave lift, 40-tonski za podizanje brodica, dječje igralište. Novi Vinodolski tako će sada raspolagati sa 2 marine, ukupnog kapaciteta preko 380 vezova. Jako puno će značiti. Već sad su jedan pokretač kvalitetnog turizma Novog Vinodolskog koji to zaslužuje. Stvaramo nautičke vezove, ali i komunalne vezove za stanovništvo. I cilj je zapravo da se shvati da je nama pola županije more i da je upravo to i u funkciji građana ili u funkciji turizma. Župan Komadina pozdravio je i najavljene izmjene zakona o pomorskom dobru, prema kojima bi granice pomorskog dobra trebale određivati županije. Na taj način puno bi se više kvalitetnog dijela obale moglo dati u gospodarsko korištenje, zaključio je Komadina.